premijer vas je danas prozvao da pišete govor mržnje, kako je rekao da ste nazvali metu na Milorada Pupovca. Isto tako da kažete koji je bio vaš prvi izvor prijedloga za Božević na ovom poštu. Znači šta, ja sam dosta razmišljao što ću i kako ću pre sebe napisati. Jer imam veliko iskustvo, puno veće nego neki šmokljani u ovim stvarima i pratim i osobno sudjelujem u nijansama i tjesnacima hrvatske politike, a posebno su mi omiljeni ljudi koji su drama queens i koji glume žrtve cijelo vrijeme. Dakle, nisu ljudi u crnim košuljama urlali i prijatelju pred Pupovčevom, novom kućom u velikom dijelu Zagreba, koji se ja ne mogu priuštiti, nego pod mojim prozorima. Moje stanje, Antija i Marija. Ja sam kroz to prošao. Gospodin Pupovac je zaštićeniji od pande u njujorškom zoološkom vrtu. I znao sam da će se ova priča ovako početi razvijati, to je nekorektno, to je lažljivo, kao i njegove krivotvorene poruke, odnosno moje poruke koje je objavio. Sad, šta ću ti reći čovjeku koji objavlja tuđe poruke, ali nekako sam računao da će ih objaviti. Tako da iza svega stojim. I iza toga da je to jedno duboko bijedno ponašanje. I ono što je gore neistina, što je lažljivo. Lažljivo kao poruke koje je krivotvorio. Prije toga je cenzurirao, a onda sam, kako ipak imao oko sokolovo, vidio što je u stvari radio. To je tako javno. Cilj te manipulacije je bio da prvo zaštiti sebe, i drugo da pokuša napakirati predsjedniku Republike nekako prijetnje. Prvo prijetnje nije bilo, što se tiče pritiska na saborske zastupnike, pa to je normalna stvar. Ako može pritiska premijer, mogu i ja argumenti. Naravno, tome je prethodilo više dobronamjernih poruka, koji nije objavio. I nije objavio sve. I to je popravići. Dakle, nikakva meta Plenkoviću, te mete u Hrvatskoj više ne prolaze. To je iz repertoara posljednog. I ovo je tipičan pokušaj kompromitiranja kakvim su se služili te službe. Nije slučaj. Da bi na kraju gospodin Pupovac crkao malo jagajce, rekao da želi da ovo što ovdje prestane. Nisam ja ovo počeo. Nisam ja nazivao saborske zastupnike panjevima, smećem. Nisam ja upravljeno osiguranja na ruku pregutanka, jer se više nema snage, se išao tu sa saborskim zastupnikom u Saboru, koji je Plenković radio. Sve su to diskursi i načine ponašanja koji u Hrvatskom saboru ranije nisu postavili. Bilo je sve, ali takvog brahijalnog, seljačkog nasrtaja na ljudski identitet, takve oholosti i bahatosti, to od mene vidjeli misli. Šta je drugo rekao taj uzoriti? Što se tiče Zlate Đurđevića, ona je bila vaš prvi izbor. Pa sam imao razgovor sa više drugim. Ne razumijem to pitanje. Možda prisluškuje? Možete mi objasniti pitanje ko je bio moj prvi izbor. Ona je moj jedini javni izbor. Naravno, ona nije jedina osoba koja udovoljava mojim kriterijima, a kriteriji će biti moji. Za prijatelj, samo prijatelj. Ali u osnovom, neka on kaže da zna nešto više od mene i zanima me kako je došao do tih podataka, ako ih uopće ima. Odakle mu takve informacije. Da li shvaćate koliko je to zabrinjavajuća poruka od nekoga ko kontrolira izvršnu vlast? I što uopće znači to ako je neko drugi bio razmatran od mene kao predlagatelja predviđenog ustavom, dok se ovaj zakon protuustavno i nedopustivo nije mijenjao, što je anulirao politički sud, to je HDZ-ov sud, a 30 godina smo do sada imali jednu vrlo jasnu linearnu praksu koja proizlazi direktno iz slova ustava. To je problem. Dakle, ko je bio moj prvi izbor? Pitajte njega. On je bio. Da ga maknemo svjesno premijera. Ali nema ovdje. Dakle, gospodin Plenković je terminalno nesposoban. Ja sam ga štedio godinu dana, ja nisam kritizirao mjere vlade, to znate. Danas je medika prestala isporučivati lijekove. A on kaže da nije računovođa. Nije ništa. Kao premijer ti si računovođa i ne spominji Beroša, koji je suđen od situacije u kojoj si ga doveo. Niti ministra koji je dobar računovođa, to je, ali ti si glavni odgovor. Meni se to nije jednom dogodilo, u neusporedivo težim financijskim okolnostima. A nam je prijetilo ovrha sa 100 strana. Ostavili su mi proračunski deficit od 8% dok je on bio na plaći u Briselu. 8% proračunski deficit, ali kamata nije bila 1% ili 0% kao danas, nego 7%. Znate koliko su dugovi bili drugerijani?
Znate kad je prijetila opasnost da meni to napravi? Nikad. Odnosno, prijetila je stalno da se nije ostvario. Dakle, to je takva razina nemara, amaterizma. Nažalost, od čovjeka koji je ovu dužnost doveden od strane Miljana Petića, bez ikakvog, ali ikakvog relevantnog upravljačkog i političkog iskustva u životu, do tada. I sad je već 5 godina premijer. Vrijeme da o nekim stvarima počnemo govoriti otvoreno. Ljudi nauče, međutim on su poroči. Ili je lijep, ili je nešto drugo. Ali ovaj komentar, da mene pitate od koji je bio moj prvi izbor, ajde malo analizirajte to, to je malo proplačno. Što znači to? Dakle, ovo je jedan. Objavljuje privatno poruku. Ajde što ih objavljuje. Ja uvijek šaljem poruke za koje očekujem da ako budu objavljene da sam to u stvari ja. Međutim, oni krivotvore. I to na jedan kumbašni način. I onda trči majci u krilo i kaže mu prijatelj desničar. I sad ću još ispast ako komentiram da pozivam te ljude da mu dođu tamo gdje živim. A to se neće dogoditi. To se događa samo ljudima kao što sam ja, zato što sam se borio za prava Srba, a on držao figu u džepu cijelo vrijeme. Zato što sam ja išao u Vukovar, da bih tamo branio ustavno pravo te manjine na korištenje vlastitog pisma, koje HDZ-ov kandidat za gradonačelnika ne pozna, ali eto ja poznam, Pupovcu je bilo sve jedno. O čemu dalje? O brizi za srpsku manjinu. Nisam nikad vidio djelo na Hrvata i Srba. Hrvat sam na zadnjem velikom skupu moje stranke, koji je pucao po šavovima od energije u domu sportova. Bilo nas je 4 govornika, jedino ja sam dobro govorio za njega. Tako je ispalo, ne zato što su Srbi, nego zato što su kolegi, prijatelji. I to je jedin kriterij. A Pupovac je u mojoj vladi imao pristup svim resursima, ali nije trebao da me ucjenjuje. Jer ucjenjivati se ne da, posebno kada je u pitanju trošenja hrvatskog novca hrvatskih građana. Znači svakome, ako sam u prilici dati, bilo Hrvat, Srbin, bili to ovi ljudi koji su prije 30 godina direktno riskirali život, inače danas primijetili smo nije bilo nikoga iz izvršne vlasti. Nije došao ni ravnatelj policije, koji je očito odličan stranački uhljeb. U moje vrijeme nije bio je nestranački čovjek. I već je jako dobro sa Zdravkom Mamićem, ali nije ravnatelj hrvatske policije. Nitko nije došao. Dakle, svi ljudi kojima je zabranjeno, osim Ljube Česnica Rojsa, kojima je danas preminula majka, i otišao u Hercegovinu, javio se, čuli smo se, ovdje su bili hrabri ljudi, a tamo su pačeni. Nemam druge riječi. I ponovno, nađete li u mom izričaju nešto poput panje, smeće, da sam na nekog fizički nasrnuo, a puno sam fizički opasnije od Plenkovića. Nađete mi primjer. Što još treba govoriti? Sve što sam jučer napisao u postu, a ne volim govoriti o narodu, jer to u politici jako škatljivo, brzo se okrenu protiv tebe. Moj jedini medij komunikacije je javnost. En jedan čak imam, tako već nisu, kako to radi, spakosti, da se ne može uživo ovakve stvari gledati, jer alternativa je 4. program Jutela koji niko ne gleda, ljudi se poznaju. Dakle, znaju što je škart i što je rola. Prema tome, jedino što mi preostaje da na ovakav način divljam, ali između ružnih prljavih izlic, s jedne strane, i the wild one, ja biram biti malo brando. To nije sjajna uloga. Ali, niste mi ostali izbor. Dakle, nema drugog kanala osim pomalo zastarjelog Facebooka. A tu je moju poruku, znam da vas sveže boli glava od nje, ali i od njih, ali se ne daju neće. Tu je moju poruku vidjelo 500.000 ljudi u stvari. 500.000. Na zastarjelom Facebooku i da ne koristim Twitter. Twitter je za hejter, dakle, to je špricanje iz niskog otvora. Facebook je štiva, to je test. Ako imaš šta za napisati, da pišeš, u nadi da će ljudi to pročitati. Šta vas još zanima? Predsjedniče, molim lijepo, a kako odgovarate na kritike posljednjih dana da sve ono što danas govorite i zalažete se za reformu pravosuđa, niste poduzimali mjere koje ste bili na čelu? Ko me kritizirao? Pa toga se dosta može čuti u javnom prostoru, ali primjerice i gospodin Plenković je spominjao da ovaj dio oko izbora predsjednika Vrhovnog suda, da to nije stvarno reforma što može. Spominje i izbor gospodina Kratina. Dobro, što je rekao išto suvisno. A da nije ispravilo službe, kako je što ne služe. Jer rekao išto suvisno. Dakle, to su neistine, to uopće je besmisleno s tim polemizirati. Dakle, pravosuđe se ne može reformirati. Ili HDZ-a, Šeksovo i Plenkovića.
a njihovi sinovi, kćeri, su sudci, kao bijedni studenti, nenagrađivani studenti. Predsjednici sudova, to je Šeksova kćer koja je bila dobra studentka, da se soba ne mršti, dobra studentka. Sve se to zna. Kako da se s njim obračunam? Ovako mogu najmanje, ali sad sam u situaciji da mogu govoriti zato što nikom ne odgovara, nisam predsjednik stranke. Otišao sam iz te stranke. Nekad sam postao predsjednik, nego de facto 3 godine ranije, više nisam živio stranički život i tu nema stranke, nema strančarja. Ja nisam iznad stranaka, ali sam mimo njih, jer ne umišljam da sam iznad stranaka. A sada još riječ dvije o pravom kriptošovinističkom motivu za rušenje i difamaciju gospođe Zlate Đurđević. Dakle, ta priča o Lex Perkoru, sjećate se toga. Ako se ne sjećate, sve još uvijek svježe, si miriši papir još uvijek toga. Dakle, donesen je jedan zakon, odnosno dopune zakona, neposredno dolaze u Europsku uniju, za koji je radna grupa, radna skupina ministarstva pravosuđa, koje je tada vodio osam, sastavila, ja te ljude ne znam, i to je ušlo u javni prostor, istog trenutka je dignuta ona hajka, dakle, ko u Crnoj Gori, on je imao jednu poslovicu za to, ali je vulgarna, pa neću sad reći. Istog trena je krenula hajka. No smo gledali šta smo napravili i zaključili da nismo napravili ništa. Kakav Petković, kakav Mustač, mislim, nemam Petković. Oni su stvarali Hrvatsku državu, meni ne znače previše, to cijeni, taj doprinos, ako su za nešto krivi, trebali ih i davno sudi. To su naše državljane, koji su ovdje u ovoj prostoriji bili vrlo često s predsjednikom Tuđmana, u kojeg se Plenković koji je pljuckao pred njemu 10 godina i to sočno, sad zakrenuo. Dakle, taj zakon je predložen, zakon o izmjenama i dopunama zakona o pravosudnoj suradnji. Naboga je HDZ. Dakle, htjeli su da ostane kao do tada. Mada, kad gledate taj zakon, pitanje je jesu li te izmjene koje su predložene uopće se ticale slučaja gospodina Perkovića. Ali ima netko ko nas je napao drugi dan. Zlata Đurđević. Dakle, gospodine Jandrokoviću, njoj, pa ovo nije motivirano nekim drugim razlozima o kojima ćemo govoriti za par dana. Ja bih rekao da ne znate, međutim, tu su činjenice. Dakle, vi ste ženu koja je bila protiv izmjena tog zakona sa 10 pravnih argumenata od kojih se ja sa sebom i danas ne slažem, ona nas je napala. Možda za račun HDZ-a. E, onda imamo slučaj izlučenja. To je potpuno odvojen slučaj, to nije lekcija. Što je izlučenje? To je provođenje uhidbenog naloga koji je, zahvaljujući kriminalnoj zamjeri nekolicine ljudi da počine krivično djelo protiv hrvatskog pravosuđa, Turović i neki ljudi na Vrhovnom sudu, završilo time da su izručeni građani koji se sumnjiče za kaznena djela za koje je nastupila zastara. I to nitko nije osporavao. Ono što se dogodilo je da je potpuno protivno slovu zakona, ne tumačenju, slovu zakona, takva osoba koja može biti najgora na svijetu, i ja ne dajem previše, iskreno govoreći, vjere za više od vaše, jer ih stalno prozivam i ne znam te ljude, ali vidim kako rade. Dakle, izručen je čovjek i onda drugi čovjek, hrvatski državljanin, strano pravosuđe. Da stvar bude odvratna. 5 dana kasnije, takav isti zahtjev Hrvatske prema Njemačkoj za izručenje stanovitog Radoševića, Njemačka odbija s osnove zastare. Sve što je gospođa Đurđević tada rekla, dakle moj kritičar i napadač je da to Hrvatska jedina u Evropi tako radi, sve druge rade po zakonu i uredbi, odnosno regulativi, direktivi. To je činjenica. Hoćemo li se sad baviti motivima ljudi koji su se kriminalno odružili da jedan zakon prekrše kada su ljudi izručeni, gotovo je. Mogu se oni, ne mogu se žaliti kako zvala u Ustavnom sudu. I ovaj sutkinji koja potpisuje rješenje i odluke za puštenje Vanića iz pritvora. Sa 2 milijuna jevčevine, to je Hrvatski ustavni sud. Dakle, kasno je gotovo, ljudi će se biti preći kao pomilovan. Ja ne dajem pomilovanja, nisam kratio. Dakle, nema pomilovanja za nikoga. Šta smo još ostali dužni? Da, gospođa Đurđević. Ona će se vjerojatno danas, jer to želi, očitovati u tom slučaju Lex Perkovića, koji su mnogi bivši udbaški bolušnici i simpatizeri prihvatili kao liquid care, pa prije srca, da bi dokazali svoje hrvatstvo. Ali u biti su obični sitni špicovi.